da se snimi i video. Znači to se točno vidi kako ovo je. Ovo se čuje kako kaplje, čuje ovo. Da, dobro. Klik, klik, klik. Moguće da je to jedan od razloga zašto nam smrdi cijelo ovo, ovaj suteren, ali pogledaj, da li to možda i od ozgora ide? Pogledat ću vam mislim da ne. Gledaj kako je ova cijev ruzinava. Dobro, ajde. Okej, ajde.